Zahvaljujem, gospodine predsjedavajući. Bogaćenje kada ljudi ginu, bogaćenje kada ljudi nemaju za hranu i režije, to je ratno profiterstvo. Cijene energenata su otišle u nebo i sa sobom povukle sve ostale cijene. U kolikoj mjeri su ta poskupljenja opravdana, teško je reći. Znamo samo da su se cijene energenata za građane u nekim državama unatoč mjerama udvostručile, a zarada energetskih kompanija upeterostručila. Neočekivana dobit europskih energetskih kompanija se procjenjuje na 200 milijardi eura. Još prije krize čak 34 milijuna građana nije moglo priuštiti si grijanje svojih domova. Bez hrabrih poteza nećemo biti spremni za jesen. Teret ove krize svatko treba podnijeti kako je pošteno, a ne da oni koji nemaju plate i za one koji imaju. I još nešto želim poručiti s ove govornice. Tehnološki divovi, dolazimo i po vas. Hvala. Paldies. Nākamais